Sve je počelo prije 17 godina s malim sajmom, a danas je projektni sajam nakon jesenskog koji se održava u rujnu, naša najveća manifestacija koja se odvija na ovom prostoru. Riječ je o najvećem sajmu takve vrste u Hrvatskoj, čime se vrlo ponosimo. Poljoprivreda, gospodarstvo i obrtništvo na jednom mjestu, ovdje na sajamskom prostoru Gudovac, pokazuju ono najbolje čime trenutno raspolažu. Sajam, kao i prijašnjih godina, prvenstveno temeljimo na poljoprivrednoj mehanizaciji, novitetima na tom području, kao i svime što je vezano za proljetnu sjetvu, koja nam upravo predstoji. Uz to, poljoprivrednici mogu u 3 dana, koliko manifestacija traje, kupiti proizvode uz različite popuste, ali i poslušati stručna predavanja te pogledati različite prezentacije. Naravno, na više od 20.000 četvornih metara nudimo i ponešto za one koji se ne bave isključivo poljoprivredom, već se žele informirati o obrtničkim djelatnostima ili jednostavno se zabaviti. U skladu s tim, našu ponudu proljetnog sajma proširili smo s još jednom manifestacijom koja se do sada održavala u sklopu Loreka u mjesecu svibnju. Riječ je o sajmu konja i opreme za konje koji će se predstaviti 6. put i ubuduće će se održavati u ovo vrijeme. S ponosom mogu reći da sajam konja i opreme za konje i ove godine nudi mnoge poučne i zabavne sadržaje. Odlučili smo se da će svake godine i on imati jednu tematiku, a ove godine je to western show. Uz to, tu je kao i uvijek izložba tradicionalnih pasmina konja, od hrvatskih toplokrvnjaka pa sve do posadaca. Na sljedećim sajmovima očekujemo više izlagača i posjetitelja iz zemalja Europske unije, čiji smo sada punopravna članica. Dobrodošli u grad Bjelovar, dobrodošli na sajamski prostor u Gudovac. Pozdravljam vas u ime grada Bjelovara, u svoje osobno ime, u ime mojih suradnika. Želimo na štandu grada Bjelovara uvijek imati zastupljene 3 komponente. Prodajno-izložbena, edukativna i kulturno-zabavna, jer smatramo da je to jedna cjelina koja pridonosi uspjehu. Dakle, prodajno-izložbena komponenta se odnosi na činjenicu da obiteljska poljoprivredna gospodarstva, obrtnici, gospodarstvenici sa područja grada Bjelovara, Bjelovarsko-bilogorske županije, ali i izvan našeg prostora bez naknade gratis, nastupaju na Bjelovarskom sajmu i nude svoje proizvode. Med, pčelinji proizvodi, sir, vina, suveniri, kolači, prehrambeni proizvodi, odjevni predmeti, humanitarne udruge su na štandu grada Bjelovara. Mora biti sajamska manifestacija oplemenjena i kulturno-zabavnim sadržajima, što je isto dobro prihvaćeno. Ali posebno želim reći da jedna 3. komponenta ili prva po redu je edukativna komponenta. Svake godine, na svakom sajmu, na svim sajamskim manifestacijama u poveznici sa znanošću i strukom organiziramo edukativne radionice, predavanja. Tako ove godine imamo provedbu Zakona o poljoprivrednom zemljištu, izuzetno značajno i važno, sa kojim ciljem su sve edukativne radionice. Sve edukativne radionice u organizaciji grada Bjelovara imaju za cilj podizati i podići konkurentnost bjelovarskog seljaka, bjelovarskog sela, odnosno hrvatskog seljaka i hrvatskog sela. Zbog toga i ulažemo novce iz proračuna na godišnjoj razini svake godine, bez obzira na pad prihoda u proračunu, 5 milijuna kuna u više od 30 programa za selo i za seljake. Podizanjem konkurentnosti u globalizaciji u kojoj jesmo, hrvatskog seljaka, hrvatskog sela i hrvatskog proizvoda doprinosimo zadovoljstvu, proizvodnji i opstanku bjelovarskog sela, bjelovarskog seljaka, hrvatskog sela i hrvatskog seljaka. Kad sam rekao hrana, mala smo zemlja i moramo znati da je hrana za svaku zemlju strateški resurs, strateški proizvod, pa tako i za državu Hrvatsku. Za proizvodnju hrane moramo biti što manje
ovisni o uvozu, a što više vlastite hrane imati. Kako to postići? Svi zajedno, bez podjela i bez svađa, moramo stvarati dugoročne agrarne politike koje će vratiti radost, veselje i povjerenje hrvatskom seljaku i hrvatskom selu. Ovo je 17. proljetni sajam, zapravo prvi sajam koji se odvija otkada je Hrvatska u Europskoj uniji. Ja vjerujem da je to jedna crvena nit vodilja koja se provlači kroz sve sajamske dane. Naglasit ću da kada govorimo o poljoprivredi, nikad nije bilo lako, pa niti sada, ali prilagođavanje hrvatske poljoprivrede europskim standardima je nešto što se mora napraviti. Mene osobno veseli činjenica da razgovarajući sa poljoprivrednicima po prvi puta vidim i prve pozitivne naznake optimizma kod njih. Brojke to još ne potvrđuju, ali vjerujem da ćemo, ako uspijemo, iskoristiti prilike koje nam se nude, primjerice ruralni razvoj, ali neke druge stvari, zapravo to pretvoriti i u nešto što se može opipljivo vidjeti kroz prihode naših gospodarstava. Reći ću da županija zajedno sa ministarstvom, ali i drugim institucijama ima ove godine niz predavanja kako iskoristiti te fondove. To je otvoreno naravno stanovnicima naše Bjelovarsko-bilogorske županije, ali i svim posjetiteljima, svim oni koji žele nešto više saznati. Ministarstvo poljoprivrede je podržavalo i podržavat će manifestaciju Bjelovarskog sajma kao mjesta na kojem se prezentiraju nove tehnologije, oprema, alati i sve ono što poljoprivrednim proizvođačima može osigurati veću konkurentnost u poljoprivrednoj proizvodnji. Također i kao mjesto na koje razmjenjujete iskustva, družite se, pronalazite poslovne partnere, ali i dobivate informacije o korištenju EU fondova. Krenuli smo od 2006. godine korištenjem SAPARD sredstava, kad smo iskorištenje imali 48%, a onda se dogodilo nešto što nas je vratilo na početak 2011. Nažalost, iskorištenje IPARD programa koji je bio namijenjen za poljoprivredne proizvođače i razvoj poljoprivredne proizvodnje je pao na 5%. U 2012. napravili smo značajan iskorak, povećali smo iskorištenje na 50%, u 2013. nismo gotovo više imali sredstava, ali vas mogu razveseliti da je usvajanjem novog reformskog paketa dogovoreno od strane Europske komisije da Hrvatska krene u raspisivanje novih natječaja za IPARD program, da je natječaj jedan objavljen, idući tjedan, da je isplaćena potpora u vrijednosti preko 300 milijuna kuna, a radi se o investicijama od preko 3,5 milijarde kuna. Ono što nas sve zajedno čeka je novi program ruralnog razvoja i uvjeravam vas da će Ministarstvo poljoprivrede zajedno s vama i zajedno sa svim dionicima u poljoprivrednoj proizvodnji u ovoj godini pripremiti i dogotoviti program ruralnog razvoja i ozbiljnošću i odgovornošću dokazati da iskorištenje sredstava iz EU fondova možemo dignuti na još jednu veću razinu i uz pomoć mladih i uz pomoć malih poljoprivrednih gospodarstava i uz pomoć svih zajedno. Poljoprivreda je najvažnija djelatnost hrvatskih sela i od velike je važnosti za način života u ruralnom području, za zaštitu okoliša i očuvanje kulturnih i drugih tradicijskih vrijednosti. Na poljoprivrednu djelatnost se nadovezuje prehrambena i prerađivačka industrija s kapacitetima koji podmiruju ne samo domaće, nego i inozemne potrebe. Također, poljoprivreda se nadopunjuje turizmom ili obrnuto, još jednom značajnom gospodarskom granom, a ima znatnog utjecaja na trgovinu, promet, energetiku, pomorstvo i na mnoge druge djelatnosti. Imajući u vidu spomenutu isprepletenost poljoprivrede s raznim sektorima gospodarstva, kao njenu važnost u pogledu zaposlenosti, izvoza i održivog razvitka ruralnih prostora, poljoprivredu smatram jednim od temeljnih stupova hrvatskog gospodarstva, i u ekonomskom, i u društvenom, i u kulturološkom smislu. Samim tim, uloga poljoprivrednika u našem društvu je velika i višeznačna. I probleme poljoprivrede nikad ne smijemo svoditi samo na probleme neisplate ili isplate poticaja.
Poljoprivrednike treba nagraditi za posao koji rade, a uzimajući u obzir veliki utjecaj gospodarske krize, moramo im pomoći u stvaranju uvjeta da bi mogli uspješno djelovati. Kvaliteta tog posla velikim dijelom ovisi o financijskim sredstvima, a nažalost znamo da naša država u ovom trenutku ne raspolaže ogromnim proračunskim sredstvima. Stoga je naš nacionalni interes privući sva raspoloživa sredstva europskih poljoprivrednih fondova, te učiniti sve što je u našoj moći da se zaustavi pad proizvodnje i zaposlenosti u poljoprivredi, a isto tako da postignemo veću pokrivenost uvoza izvozom, a naravno i po mogućnosti da se potpuno okrenemo izvozu i pokrivenosti naše domaće potrošnje vlastitom proizvodnjom. Riječ je o iznimno važnom projektu koji zapravo govori o našoj budućnosti. Tih 16 mjera znače poticanje konkurentnosti poljoprivrede, održivo upravljanje prirodnim resursima i sprječavanje klimatskih promjena te uravnotežen teritorijalni razvoj ruralnih gospodarstava, uključujući i stvaranje i zadržavanje radnih mjesta. Pozdravljam sve što je do sada učinjeno i skrećem pozornost da će nam u spomenutom programu na raspolaganju biti preko 332 milijuna eura godišnje. U to nam pomažu i manifestacije poput ovog sajma. Drago mi je čuti što je Bjelovarski sajam, bez obzira na gospodarski teška vremena, zadržao svoju kvalitetu i da je iz godine u godinu sve veći. Veliko mi je zadovoljstvo proglasiti 17. proljetni međunarodni Bjelovarski sajam otvorenim. Tvrtka Kormo je stara preko 120 godina, tvrtka se nalazi u Italiji. Prvi pogon van Italije proizvodi napravljen je kao prva Greenfield investicija u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji 2006. godine. U bjelovarskoj tvrtci trenutno se proizvode proizvodi građevinske stolarije koji imaju isključivo tržište u zapadnoj Europi, Italiji, Francuskoj i Njemačkoj. Ono što nas izdiže iznad ostalih trenutno je završni sloj, finish naših proizvoda koji se radi u Italiji. Kao poluproizvod ovdje radimo grilje škure od drveta, radimo prozore za niskoenergetske objekte, radimo slijepe dovratnike i doprozornike za niskoenergetske objekte, te radimo grilje i škure od aluminija. Radimo također i klizne stijene koje su od drveta i lakiraju se u Italiji također. Pa naše iskustvo sa sajmovima, ovo nam je prvi sajam u Republici Hrvatskoj. Prvenstveno radi toga, ulaskom Hrvatske u Europsku uniju, odlučili smo se prezentirati naše proizvode i na hrvatskom tržištu. U međuvremenu dobili smo zastupstvo za cijeli jugoistok Europe, gdje ćemo plasirati naše proizvode. Glavni proizvodni i logistički centar treba biti u Bjelovaru na Lopircu, gdje je naša tvornica. Počet ćemo sa proizvodnjom unutarnjih vrata, te sklapanjem protuprovalnih vrata, to je blindiranih vrata, druge, treće i četvrte klase. Sada zapošljavamo trenutno 35 djelatnika u proizvodnji, imamo planove proširenja kapaciteta proizvodnje i u budućnosti proširenje naše distribucijske mreže na cijeli jugoistok Europe. Trenutno smo stvorili distribucije u Rijeci, Zagrebu, Velikoj Gorici, Bjelovaru i Zadru. Slijede zatim Slavonski Brod, Osijek i Split. Nakon toga otvaramo u Sarajevu, Prištini, Tirani, Ateni, Beogradu, Sofiji svoja predstavništva.
Bavimo se sa bravarijom, inoks, crno, proizvodnja bačava, za hlađenje, običnih bačava, za vino, za med, za razne tekućine. Imamo bistro, brosu klanicu i imamo seljački turizam povrh klanica. Prvi puta izlažemo jer smo radili neke druge stvari pa nismo bili konkretno u poljoprivredi. Sad zadnjih godina smo se počeli više baviti poljoprivrednim proizvodima i onda smo došli u Bjelovar na sajam. Puno je posjetitelja, evo jučer kao prvi dan isto je bilo puno posjetitelja. Sad smo više na tome da se bavimo poljoprivrednim stvarima i poljoprivrednim proizvodima, tako da se nadamo sljedeće godine biti sa novim proizvodima ponovo u Bjelovaru na sajmu. Lijepo vrijeme sva 3 dana, veliki broj posjetitelja, veliki broj izlagača, 18 županija, preko 400 izlagača i lijepi dani su naprosto privukli ljude na sajam u Gudovac i mislim da već danas možemo konstatirati da je sajam zaista bio i uspješan, da je opravdao očekivanja i da je pružio mnogima vrlo interesantne i zanimljive sadržaje. Evo mogu reći da svih godina grad Bjelovar kao suosnivač, suvlasnik sajma, nastupa na sajmu i da ima svoj prepoznatljivi štand. Na štandu grada Bjelovara uvijek imamo zastupljene 3 komponente. Jedno je prodajno izložbena, dakle gdje sva obiteljska poljoprivredna gospodarstva koji su zainteresirani, obrti, gospodarstvenici sa područja grada Bjelovara, Bjelovarsko-bilogorske županije, ali čak i izvan Hrvatske, nastupaju na štandu grada Bjelovara bez naknade, dakle gratis, ne plaćaju ništa. Štand grada Bjelovara oplemenimo i ponekom od humanitarnih udruga koje također ovdje promoviraju ili prezentiraju svoj rad. Dakle, prodajno izložbena komponenta je zastupljena. Nastojimo da uvijek imamo nešto od zabavnih sadržaja. I ono što je jako važno, svake godine na svakom sajmu grad Bjelovar organizira edukativne radionice, jer smatramo da razvoj poljoprivrede, razvoj bjelovarskog sela, bjelovarskih seljaka, proizvodnja hrane kao strateškog resursa i proizvoda, a koja mora biti konkurentna, je samo moguće u poveznici struka, znanost, proizvođači, odnosno selo. Dakle, svake godine imamo i edukativne radionice, ove godine je bila centralna tema provedba zakona o poljoprivrednom zemljištu, ali sa još niz drugih popratnih sadržaja koji su također pobudili interes i zato je bilo živo i zanimljivo na štandu grada Bjelovara. Apeliram da svi zajedno, od vlade do obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava sakupimo glave, da ne strančarimo previše i da zaista osmislimo dugoročne agrarne politike koje će selu vratiti povjerenje, nadu u boljitak i osmijeh na lice. Evo, mislim da je ovaj sajam pokazao i dokazao da to povjerenje i taj optimizam može biti zastupljen, da možemo kvalitetno raditi i kvalitetno proizvoditi kako bismo svi imali razloga za zadovoljstvo. Već u skoro 35 godišnjoj tradiciji sa jednim programom kojim predstavljamo i ovdje na ovom sajmu, a to je, slobodno možemo reći, Centar toplinskih pumpi i klimatizacije. To je izdvojeno iz našeg osnovnog programa i ostalog programa gdje imamo i zastupstvo Kandija, znači servis prodaje bijele tehnike, ovlašteni uvoz, zastupstvo, servis prodaje i montaža toplinskih pumpi Hotjet, Kronoterm, odnosno termotehnika sa cjelokupnim ovlastima u uvozu, u prodaji, montaži, servisu i zastupanju na hrvatskom tržištu. Na ovom sajmu smo evo 3. puta i mogu reći da smo zadovoljni jako dobro, ne bi ni dolazili onda u kontinuitetu i planiramo opet iz razloga jer moramo prezentirati i predstaviti potencijalnim kupcima o čemu se radi. Toplinska pumpa kao toplinska pumpa iz programa zelene energije, obnovljivih izvora energije gdje moramo približiti isplativost
kompletnog programa i svrsishodnost ugradnje. Znači, moramo eliminirati neke druge skupe izvore topline za naš dom, stan, radionu ili bilo kakav prostor, da bi išli sa ugradnjom toplinske pumpe i da bi na kraju bili zadovoljni, da bi imali potrošnju od, ajmo reći, ukupnog troška do sada 1/3 i to u maksimalnom iznosu. Kroz sve ove godine, a mi smo među prvima u Hrvatskoj koji smo u programu i razvoju, prezentacije i prodaje i montaže toplinskih pumpi, sigurno da svake godine vidimo, a i normalno očekujemo u narednim godinama takve pomake. Približujemo. Ja sam i danas već par puta tu u kontaktima sa kupcima, skoro 100% svake godine je približenost i saznanje o ovakvom programu veća. Mi smo firma sa 15 zaposlenih, ukupno mi smo obiteljska firma sa sjedištem u Samoboru, Zagrebačka županija. Planovi su nam uvijek ambiciozni, znači s obzirom i moramo uzeti u obzir ove poslovne uvjete, moramo uzeti našu situaciju u našoj državi, onda kad to sve vagnemo dobro je i mi smo ti koji želimo uvijek naprijed, sa znači tehnologijom, sa školovanjem i edukacijom naših servisnih tehničara, naših inženjera, jer kao takvi, ako smo mi spremni, onda i mi kvalitetnije možemo približiti našim potencijalnim kupcima i korisnicima naših proizvoda i usluga. Bavimo se proizvodnjom tikve golice i preradom samog sjemena, znači ulje. Pravo bučino ulje, znači potrebna je tehnologija proizvodnje, znači da ne sadrži drugo ulje, da sadrži samo znači tikvu golicu, ona se samelje i ide direktno, znači bez dodatka drugog ulja se peče na temperaturi do 100 stupnjeva, znači ide na prešenje. Nema sadržaja drugog ulja, ali ima u prodaji i sa drugim uljima, znači unutra, što je salatno ulje. Znači standardno bučino ulje. Sve dalje sve veća potražnja i širimo se. Oko 30 hektara, ako mjesečno 250 litri trenutno prodajemo i proizvodimo. Ljudi su zadovoljni s našim uljem i svi se kupci vraćaju. Prodajemo, znači većinom su kupci isti, svi se vrate i novi se stvaraju, znači ljudi probaju ulje, zadovoljni su i opet ga kupe. Koje su važne osobine bučinog ulja i zašto bi ga ljudi trebali upotrebljavati? Prvenstveno zbog liječenja znači prostate i sprječavanja nastanka raka prostate, za vid, za kožu, kosu, uopćenito je jako zdravo. Znači ono nije, za razliku od maslinovog ulja koje je jako razvikano, mislim da je zdravo sve to, i bučino je zdravo zbog toga jer je maslina otvorena, ona je izložena vanjskim utjecajima, dok se tiče koštice u tikvi nije, znači ona je zaštićena u utrobi je tikve i ona je mnogo zdravija i dragocjenija nego samo maslinovo ulje, ali i maslinovo je zdravo normalno, tako da bi ga trebali ljudi koristiti prvenstveno zbog sprječavanja znači raka i teških bolesti. Firma je oformljena prije 15 godina. Naša osnovna djelatnost je mi promoviramo proizvode novih tehnologija u poljoprivredi. Mi imamo 7 stalnih suradnika i isto toliko 7 vanjskih suradnika i suradnja sa mnogim znanstvenim institucijama kao i outsourcing proizvodnja gdje se proizvodi po našim brendovima. Ovaj sajam vidi se da iz godine u godinu bilježi odgovarajući rast i kvalitetu mislim usluga koju pruža izlagačima i posjetiteljima. I nadamo se da će se uskoro kroz koju godinu približiti evropskim nekim standardima. Mi imamo vrlo ambiciozne planove. Nastojimo promovirati u poljoprivredi proizvode novih tehnologija koji automatski se baziraju na proizvodnji zdrave hrane, čuvanje prirode i okoliša, i to nam je jedan od glavnih zadataka. I to nastojimo kroz edukaciju ljude uvjeriti da nešto što je zdravo,
ekološki, korisno i tako dalje, ne mora uvijek biti skuplje od konvencionalne proizvodnje, a činimo ukupan dobitak za društvo baš zbog toga što ta proizvodnja ima svoj zdravstveni aspekt, što ima čuvanje prirode i okoliša koje je generalni zadatak svi u nas. Naša hrvatska samouprava u Kapošvaru već godinama organizira suradnju između općine i gradova i naravno županije Mađarske i Hrvatske. Županija Šomolj koja se nalazi od Podravini do Balatona, dosta velika je županija, ima već više od 30 prijateljske vezova između općine i gradova. I sada smo tu na sajam već nekoliko godina, ima tu trenutno 3 općina koja se predstavila i oni imaju svoju prijateljsku vezu sa Hrvatskom. Ova suradnja, kako sam rekao, je krenula i uspješna je, ali uglavnom na kulturi i na sportu je bila ta veza dobra. Treba da prebacimo i da uključimo i gospodarstvo. Zbog toga, jer i Hrvatska je punomoćan član Europske zajednice, kao i Mađarska, i ovi koji prisustvuju gospodarstva, te instituti, veće i manje firme treba da se nađu. Naša općina je i u ime ima vino toj općini, gde uglavnom s vinogradarstvom se bave ljudi. Tu su trenutno 5 podruma smo doneli koji se predstavi iz ove općine. Imamo jednu udrugu tu iz Hrvatske koja dolazi, ćemo govoriti o suradnju. Inače, mi predstavimo vina od Južne Balatonske vinogorje. Naši proizvodi malo miriše i imamo i crno vino i crne sorte, što bi htjeli da upoznaju naši Hrvati. Ne prvog puta smo tu, već više puta smo prisustvovali i na sajam, a ja osobno sam prisustvovao i na Vinodaru u Daruvaru. Osvojio sam 2 zlatne medalje sa muškatom i sa iršajom. Mi imamo jednu jako dobru suradnju sa udrugom vinogradara i voćara iz općine Kaptola. Ova suradnja je jako uspješna i namjerno smo izabrali njih, jer oni imaju svoje sorte, a mi imamo malo drugčije, muskat i, kako sam spomenuo, te vina koja malo miriše. I tako sam primetio da Hrvati vole te sorte. Na štandu grada Bjelovara, evo, prvenstveno ispred Tradicijskog kulturnog centra izlažemo hrvatski tradicijski nakit, koji se, zahvaljujući ovim modernim vremenima, evo, znatno vraća, znači, na vratove naših gospođa i sav nakit kojeg izrađuju članice Tradicijskog kulturnog centra. Od ostalih sadržaja, znači, imamo nekoliko udruga koje se dnevno izmjenjuju na štandu grada Bjelovara. To je od prehrane sirari, medari i evo danas je s nama društvo autista. Mi prodajemo ovaj hrvatski tradicijski nakit da bi članice, znači, mogle si kupiti materijal i ponovno imati radionice, naučiti nešto za sebe, a isto tako i humanitarnog su sadržaja mnogo puta. Jedan sam od osnivača te socijalne zadruge. Glavni projekt socijalne zadruge je Ceker za laptop. U suradnji sa Hrvatskom kućom i dizajnericom Inom Petrom osmišljen je projekt Ceker za laptop. Te proizvode rade žene iz sigurne kuće, dugotrajno nezaposlene žene. Htjeli smo zaokružiti jednu cjelinu socijalnog poduzetništva. Odaziv je dosta dobar, ljudi ima dosta i mogu reći da i prodaja ide solidno.
Trenutno je u zadruzi zaposleno 2 osoba, žene koje rade proizvod je 13 žena, znači one su zaposlene i plaćene u ugovoru o djelu.